Projekt Dječji vrtić Punta Kolovo i natkrivanje ljetne pozornice Opatija jučer su prezentirani javnosti u Opatijskoj Vili Antonio. Prikazani su razrađeni glavni projekti koji su pred skorim dobivanjem građevinskih dozvola. Natkrivanje ljetne pozornice višegodišnja je želja koja će uskoro biti i ostvarena. Opatijski gradonačelnik prilikom prezentacije projekta naglasio je kako su spasili ljetnu pozornicu od rušenja, jer je riječ o najljepšoj pozornici takve vrste na Mediteranu. Parter ne očekuju znatnije promjene jer se željelo zadržati sadašnji izgled. No osim pomičnog krova zamišljena je gradnja novih prostorija u prednjem i stražem dijelu pozornice. Projekt je to vrijednosti oko 45 milijuna kuna, a konačnu cijenu formirat će natječajna dokumentacija. Ukoliko imamo sadržaja, mi možemo nju koristiti i 300 dana u godini. Eto jedna lijepa mogućnost koju je upravo Ministarstvo turizma prepoznalo, zbog toga u potpunosti financira ovaj projekt, jer kad to bude gotovo, to će sigurno dignuti našu destinaciju. Predviđeni pomični krov mogao bi se raširiti u 5 minuta, a njegova trajnost predviđena je na 10 do 15 godina. To je PVC materijal, pokretni krov koji se sklapa u prostore predviđene za to. Otvaramo novi ulaz, što čime zapravo dodatno rješavamo problem evakuacije, ali isto tako i nova dva ulaza predviđamo sa strane parka, zapravo gdje park postoji jedan lobi i time smo na neki način dali jedan novi doživljaj odlasku na priredbu na ljetnoj pozornici. Opatija je napravila svu projektnu dokumentaciju, projekte gotove i ja mislim da smo mi jedni od prvih koji su spremni aplicirati na europske fondove. I ukoliko to prođe, može biti za godinu, za dvije, ovisi kojom brzinom će naša država prosljeđivati te projekte. Dječji vrtić koji se planira graditi na Punta Kolovi u Opatiji, a koji će biti realiziran zahvaljujući suradnji grada Opatije i Talijanske unije, dobio je lokacijsku dozvolu i gradit će se na gradskom zemljištu. Sadašnji dječji vrtić ne zadovoljava više potreba naših sugrađana, imamo veliki problem i mi djecu više ne možemo upisivati. Osim toga, na snazi su novi pedagoški standardi. Prema tome i sadašnja djeca koja su upisana mi bi trebali ispisati prema tim standardima. Novi vrtić imao bi 5 međusobno povezanih zgrada, a u njega bi se moglo upisati 200 djece u 12 odgojnih skupina, 4 jasličke i 8 vrtičkih, među kojima će biti i 2 grupe na talijanskom jeziku. A vrtić će imati prekrasne terase, energetski razred B, podno grijanje, kompleks ima 5 zgrada, ta peta centralna je poveznica u kojoj je prihvatni prostor, hol sa vertikalnom komunikacijom, 3 su smještene zgrade svaka sa po 4 jedinice, znači svaka od te 3 je prizemlje i kat po etažnosti. Projektom nije predviđena sportska dvorana i upita je najviše bilo oko toga može li se negdje i ona smjestiti. Kraj 2015. početak 2016. ovaj vrtić bi trebao ići u izgradnju, s time da smo i njega aplicirali na europske fondove, ali imamo i soluciju, razgovaramo ukoliko tih novaca europskih ne bude, onda zajedno sa Talijanskom unijom, jer zajedno smo radili prethodnu dokumentaciju, zajedno idemo u izgradnju ovih dječjih vrtića. Sadašnja zgrada dječjeg vrtića Vila u centru Opatije ide u prodaju, a dobiveni novac financirat će izgradnju novog vrtića na Punta Kolovi. A prodat će se u tu svrhu i neka druga imovina grada Opatije, jer gradnja vrtića je prioritet, zaključio opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić.